koji je bio potpuno izoliran, a to je središnja Bosna u tom trenutku. Preko ovoga križa su Hrvati od koljena stoljeća sedmu ovdje bili, izdržali su sve kušnje i patnje i dočekat će svoj Uskrs. Tako će i naši uznici dočekat svoj Uskrs u Hagu i ovdje. Dokazat će se sigurno da je to čovjek bio borac za svoj narod. Nikada nije planirao nikoga ni otirati, nikoga ne iseliti, nije htio, nije nikada imao planu napadati dakle, prostore koji nisu hrvatski, jednostavno želio je samo sačuvati ono što je naše. I tu je ta veličina. Tužiteljstvo je to pokušalo na mom svjedočenju da bi mene diskreditiralo izvući, budući sam ja to javno izjavio u jednom intervjuu, da sam ja rekao da je Dario Kordić, kažu oni, ovaj pravomoćno osuđeni ratni zločinac od 25 godina, rekao da je nevin čovjek i tako dalje. Onda sam dobio prigodu, zahvaljujući predsjedavajućem sucu, detaljno elaborirati i argumentirati činjenicu dakle, da je Hrvatska država, njezine institucije krivotvorile dokumentaciju da bi se osudilo Darija Kordića. To ne tvrdim samo ja, nego to tvrdi bivša glavna tužiteljica Karla del Ponce, koja je zadnjeg dana isteka pravomoćnosti Blaškićeve presude tražila upravo na tim argumentima reviziju postupka, međutim Haški sud to jednostavno nije prihvatio jer su procesi već bili poodmakli i onako je njima važno u toj ravnoteži krivnje ne ime i prezime da li je neko kriv ili ne, nego da dakle da određena etnička ili državna zastupljenost bude. Tako da njima zapravo svejedno da li tamo sjedi Blaškić, Kordić, vi ili ja. Ja ne vjerujem, niti je to bila službena politika, niti je to bio službeni stav. To je možda bio stav određene grupe. Ali radilo se i tako. Dakle, s jedne strane se bez ikakve kontrole davala dokumentacija, s druge strane određena dokumentacija se davala da bi se štitile određene osobe ili da bi se škodilo drugim osobama. Podloga pravna, nazovimo to tako, za podizanje optužnice za udruženi zločinački pothvat pod vodstvom Franje Tuđmana za Bosnu i Hercegovinu, govorimo o predmetu Praljak, Prlić i drugi, je definitivno bila presuda za Kordića. Presuda za Kordića za koju smo se mnogi pitali koliko je ona pravno utemeljena. Kada smo pročitali obrazloženje, ne morate biti pravnik da bi to shvatili, kada smo je usporedili sa obrazloženjem presude za Tihomira Blaškića, koji je bio zapravo po istoj optužnici optužen samo za zapovjednu odgovornost, tada smo shvatili da je sudu, odnosno međunarodnoj politici, bila potrebna visoka kazna za političku odgovornost, dakle za Darija Kordića, da bi se mogla podići optužnica za udruženi zločinački pothvat pod vodstvom Franje Tuđmana u cilju stvaranja Velike Hrvatske, kako to tamo piše. Sve to je jedna velika, po meni, manipulacija. Ako vi tretirate Hrvatsku kao okupacionu silu na teritoriji druge države, konkretno Bosne i Hercegovine, onda morate pogledati malo kontekst. I onda ćete se suočiti sa ovom situacijom. Nikada u povijesti ratovanja nije bilo poznato da su dvije države koje su prema stavu tužiteljstva bile u ratu, dakle Hrvatska i Bosna i Hercegovina, imale neprekinute diplomatske odnose na nivou ambasada. Nikakva imovina državljana Republike Bosne i Hercegovine na teritoriji Hrvatske nije plijenjena, bankovni računi, cijelo vrijeme je bio uspostavljen promet. Kompletna dostava naoružanja i logistike je išla jedino preko teritorija Republike Hrvatske. Ne znam kolike stotine tisuća ranjenika su zbrinute na... Pa sad ja vas pitam, pa koja to okupacijska sila na taj način funkcionira da ima diplomatske odnose, da pomaže, da dostavlja oružje i tako dalje? Znate, tu mislim da je bilo puno prostora da se involvira, da ću reći, politika. Kada sam postala ministrica pravosuđa, svjesna svih tih dimenzija, organizirala sam savjet za suradnju sa Haškim sudom, ne da bi Hrvatska sada nekako izravno pomagala, kao što se to moglo i tumačiti sada Gotovini, Čermaku, Markaču, jer oni su imali svoje odvjetničke timove, nego da bi jednostavno u svakom trenutku bila spremna uletiti u proces koristeći mehanizme Haškog suda i postupovne mogućnosti, uletiti u proces kada proces bude otišao u smjeru u kojem jednostavno
to nije odgovaralo činjenicama, istini. Tako da savjet za suradnju sa Haškim sudom obuhvaćao je vodeće pravnike naše, isto tako i pravnike iz inozemstva. Plan je bio okupiti i povjesničare, neke povjesničare smo i okupili, demografe, ali isto tako obaviti razgovor i na neki način pozvati na svjedočenje sve one sudionike međunarodne zajednice koje su bile od početka u Hrvatskoj, koji su bili živi svjedoci događaja, koje nažalost Haški sud možda iskoristio 2-3. Kada je Republika Hrvatska kao članica Ujedinjenih naroda i utemeljitelj toga suda predložila instituciju takozvanog amicus curiae, koji je inače poznat u međunarodnom kaznenom pravu, da budemo prijatelji suda, da objasnimo političke, stvarne i povijesne činjenice u kojima se dogodila i Oluja i takozvana podjela Bosne zbog koje se tereti, onda je nakon našeg vladinog prijedloga, 10 dana nakon toga je Carla Del Ponte u Helsinkiju rekla dosljedno. Ona je govorila o antihaškoj propagandi, o politizaciji koja je pomješana sa skandaloznim lažima i manipulacijama, ja nju citiram, sve u nastojanju da se zaslijepi javnost i zaštiti ono što se proglašava nacionalni interes i povijesna istina, pod navodnicima ona to piše. Suočeni smo sa situacijom, kaže ona dalje, kada vlade i parlament svojim političkim deklaracijama pokušavaju promijeniti ili reinterpretirati činjenice dobro poznate svim razboritim promatračima. Na koga se to odnosi? Ona nastavlja. Naprimjer, hrvatska vlada pokušava sebe pozvati kao prijatelje suda u namjeri obaranja tvrdnje optužnice na temelju povijesti i političke aktualnosti. Ako ta gospođa smatra da se presude pred jednim takvim međunarodnim sudom donose na osnovu dobro poznatih činjenica svim razboritim promatračima, onda ona zaboravlja i svoj pravni studij. Ona iz jedne, da tako kažemo, provincijske atmosfere došla na razinu međunarodne i ona se u tome očito dobro snašla samo zato što je bila poduprta političkim podrškama nekih od onih koji su nju podržavali da bi se uspostavila ravnoteža između agresije i obrane. Nema sumnje da će časni suci donijeti pravičnu odluku ako budu ispred sebe imali istinu. Međutim, problem istine o ratu je vrlo težak i kompleksan. Najčešće se događa da se u nevjerojatnom moru problema koje je jedan takav društveni fenomen donosi pravi redukcija prema potrebama i prema dijelu koji racionalni um uvijek želi, a to je da pojednostavni stvari. Pojednostavljenje stvari, nažalost, vrlo često vodi do iskrivljenja, posebice ako u toj redukciji se upliću još mnoge druge stvari koje nisu na onoj temeljnoj moralnoj zasadi da se dođe do istine. 2/3 granice na Dubrovnik, na dalmatinsko zaleđe, kod Siska, na Vukovar, Bosna i Hercegovina napada Hrvatsku. Naravno, srpski osvojeni dio Bosne i Hercegovine, ali to je danas država sa pravnim i političkim kontinuitetom. I kad su se ispostavljali računi tko je kome dužan kao agresor, onda je Bosna i Hercegovina agresor na Hrvatsku. General Gotovina nije optužen ni za jedno kazneno djelo da ga je zapovjedio, da je kazneno djelo počinio osobno i da je na bilo koji način sudjelovao u provedbi nečega za što je znao da je kazneno djelo. Dugo se govorilo o onome, a svi se sjećamo toga, prekomjernom granatiranju. Pa se govorilo da je dogovor tada postignut na sastanku u Brionu. I svo vrijeme, ako ste pratili hrvatski tisak, oni koji su na neki način, ajde recimo, hvalili Haški sud, bilo da se radi o novinarima, analitičarima ili kvazi stručnjacima, su govorili dalje, a to će se pokazati tijekom procesa o tom prekomjernom granatiranju, do čega je došlo. Onda kad počinje proces, odjednom ne postoji više prekomjerno granatiranje, nego postoji neselektivno granatiranje, što je već sasvim drukčija kategorija. Dakle, prekomjerno znači
jako puno granata, puno više nego što bi netko drugi upotrijebio, a ovo znači ne puno granata, ali padaju na ciljeve koji su određeni kako bi uzrokovali nešto. O tome možemo kasnije, što je to nešto. I sve se to dogovorilo na sastanku spomenutom na Brijuni.